I ove su godine posjetitelji Lepeničkih jeseni mogli vidjeti dio iznimno bogate tradicije hrvatskog naroda koji živi u Bosni i Hercegovini, ali i Hrvata iz Matice Republike Hrvatske, sačuvane u narodnim običajima, nošnjama, igri i pjesmi. Ovogodišnja manifestacija održana je pod generalnim pokroviteljstvom općine Kiseljak i Ministarstva prosvjete, znanosti, kulture i sporta kantona Središnja Bosna. Generalni sponzori bili su Sarajevski Kiseljak i Tilea, a medijski pokrovitelj Hrvatska radiotelevizija Kiseljak. Pored domaćina Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Bećarac iz Lepenice, na smotri su nastupili i gosti HKD Napredak Kiseljak, te Hrvatska kulturno-umjetnička društva Biloševica Široki Brijeg, Crvenice Tomislavgrad, Dubrave Stolac, Pojatno iz Zaprešića i Ivanić iz Ivanić grada. Manifestaciju je otvorio kiseljački načelnik Mladen Mišurić Ramljak. Nastojimo društva da se ne ponavljaju, jedne godine da mijenjamo, da baš zbog te šarolikosti i raznolikosti i tako dalje. Ove godine su ljudi imali što vidjeti? Pa mislim da jeste. Jeste, bilo je iz Hrvatske, iz dva dijela Hrvatske, ovdje i u nas iz Bosne i Hercegovine, malo više iz Hercegovine ovaj put, ali dobro, Stolac je naš stalni i mi kod njih svake godine idemo, to već više nije samo druženje i prijateljstvo, tako da bilo je raznovrsno i mislim da je fin program bio. 24. Lepeničke jeseni, to je jedna tradicija koja ima kontinuitet, a posebno me raduje što iz godine u godinu razina kvalitete se podiže. Evo, večeras je bila jedna prekrasna večer gdje smo uživali u izvedbama kulturno-umjetničkih društava iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, uistinu jedna prekrasna kulturna noć. Pretpostavljam kako će općina nastaviti pomagati da se ova manifestacija i održi. Pa kada je u pitanju kultura, evo zadnjih godina mi sukladno našim mogućnostima pomažemo sva kulturna događanja na području općine Kiseljak, ali ove jeseni smo imali, ovo je druga po redu. Pred neka 2 tjedna kulturno-umjetničko društvo Izvor 2008 je također organizirao noć folklora u Kiseljaku, evo Bećarac po tradiciji 34. Lepeničke jeseni po redu. Uistinu, kad je u pitanju kultura, kad je u pitanju tradicija, ne moramo se brinuti za budućnost. Na kraju manifestacije domaćini su svim sudionicima uručili zahvalnice i darove. Ostanu s nama ovdje na pozornici kako bismo napravili